Ozljede i bolna stanja lokomotornog sustava dio su naše životne svakodnevice, bez obzira na to da li se bavimo sportom ili ne. Mogu biti posljedica traume, ali su puno češće uzrokovani nedostacima u držanju, motoričkim funkcijama i kontroli pokreta, i to na mjestima gdje nema simptoma. Stoga je u tretiranju ozljeda i bolnih stanja vrlo važno utvrditi mjesto i stupanj oštećenja određene anatomske strukture, ali i pozadinske nedostatke u motoričkim funkcijama. U Motus Melior centru, u suradnji s vodećim hrvatskim liječnicima, objedinjujemo oba pristupa u rehabilitaciji mišićno-koštanih ozljeda i bolnih stanja. Nakon postavljene kliničke dijagnoze, stručnjaci Motus Melior centra rade opsežnu funkcionalnu evaluaciju tijela s ciljem otkrivanja pozadinskih mehanizama ozljede ili sindroma prenaprezanja, takozvanih motoričkih disfunkcija. Te informacije, zajedno s kliničkom dijagnozom i funkcionalnim zahtjevima pacijenta, predstavljaju osnovu za oblikovanje programa rehabilitacije. Program rehabilitacije usklađuje uklanjanje boli i cijeljenje oštećenog tkiva s povratom optimalne motoričke funkcije, a provodi se u Motus Melior centru ili kod kuće. Stručnjaci Motus Melior centra, u suradnji s vodećim liječnicima u Republici Hrvatskoj, imaju visok stupanj uspješnosti u tretiranju različitih ozljeda i sindroma prenaprezanja sustava za kretanje, istegnuća i ruptura mišića, akutnih ozljeda ligamenata i zglobova, tendinopatija i drugih sindroma prenaprezanja u ramenu, laktu, koljenu, gležnju, stopalu i preponskoj regiji. Posebno ističemo uspješnost u tretiranju akutnih i kroničnih bolnih sindroma kralježnice. Zašto smo razvili i jedinstveni dijagnostički sustav za procjenu svih motoričkih funkcija trupa i kralježnice vezanih uz nastanak križobolje. Klijenti čije liječenje uključuje operativni zahvat mogu u Motus Melior centru uspješno provesti program preoperativne rehabilitacije koja će značajno ubrzati postoperativni oporavak kao i samu postoperativnu rehabilitaciju. Posebno mjesto u funkcionalnoj rehabilitaciji Motus Melior centra čini sportska rehabilitacija. U Motus Melior centru postoje jasni, znanstveno utemeljeni kriteriji funkcionalne progresije u rehabilitaciji, usklađeni s biološkim cijeljenjem tkiva. Ti kriteriji osiguravaju povratak sportaša u puni trening i natjecanje uz minimalan rizik ponavljanja iste, odnosno nastanka nove sportske ozljede. U Motus Melior centar javila sam se zbog višemjesečnih bolova u obje ahilove tetive i već nakon prvih par tretmana osjetila sam znatno poboljšanje koje je bivalo sve veće i veće. Iako je riječ o ozljedi kojoj je potreban duži vremenski period, danas sa zahvalnošću mogu reći da sam se vratila jako brzo u trenažni proces bez boli. Funkcionalna rehabilitacija utemeljena na dokazima.